Dakle, moramo osvijestiti sve te emocije i emocionalne reakcije, kao što je zavist, ljubomora, strah, stid, sram. Dakle, moramo sve što smo tu nabacali u naše emocionalno tijelo, naše emocionalni svijet, moramo dakle osvijestiti, moramo dozvoliti da to dođe na površinu svjesnosti i onda uz pomoć Hrista u nama, jaganjca Božjeg, koji vaistinu oduzima grijehove svijeta, dozvoliti da Duh Sveti spali sve to ognjem svetim ili vatrom svetom. To je dakle vrlo i veoma značajno. Jer čovjek ne može spoznati ono niti ko je, niti što je. Ne može spoznati odakle je uopšte došao, kuda ide, kakav je razlog njegovog bivanja, življenja na planeti Zemlji i kud treba krenuti dalje i na koji način. Voljene i voljeni, slika jaganjca Božjega u sebi, kad nju stvorite svojim mislima, osjećajem, prisutnosti jaganjca Božjega, dakle Sina Božjega u sebi, u srcu svome. Kada sa emocijom i osjećajem oživite tu sliku i kad se poistovjetite sa slikom Hrista ili jagnjeta Božjega u sebi, tada počinje proces istinskog pokajanja. Uzaludne ili jako minijaturno djeluju bilo kakve molitve sa mentalne razine. Zato vam kažem, jako bitno je upotrijebiti svoje misli, emocije, osjećaje, moć vjere i moć povjerenja Bogu u sebi i moć svjesnosti da smo mi njegovi ili njeni od Boga Oca, Majke, djeca, sinovi i kćeri živog Boga. Dakle, to su neophodne stvari. Idite negdje u prirodu, evo kao što sam ja. Došao na tiho mjesto gdje tihujem. Riječ meditacija nije nekako, niti kontemplacija nije primjerena. Ne može izraziti moć stvaralačke riječi, stvaralačke misli Boga čovjeka ja jesam. Dakle, mislima mi crtamo unutrašnju sliku Boga čovjeka, onog koji oduzima grijehe svijeta, onog koji jedini umije da krštava vatrom, vodom i ognjem i Duhom Svetim. Dakle, pomoću misli stvorimo tu sliku. Sama slika i samo vjerovanje u tu sliku koju nacrtamo svojim mislima u srcu svome ne donosi još ništa.
Drugi korak jeste osjećati. Osjećati da je ta slika Boga čovjeka u nama istinita. Osjećati da je ta slika živa slika Boga čovjeka u nama, već ostvarena upravo ovdje i sada. Dakle, jako bitno je upotrijebiti osjećaj da je Boga čovjek u nama djelotvoran ovdje i sada i uvijek i gdje god da jesmo, u bilo kojem uslovu, uvjetu, u bilo kojoj okolnosti. Dakle, dobro znamo da je tijelo čovječije hram Božji i da se u srcu dešavaju najveća čudesa ako to smo voljni. Dakle, ako smo voljni surađivati sa Bogom čovjekom u sebi i samim Bogom Ocem Majkom. Onda imamo emocije. Emocije daju gorivo tom osjećaju i toj slici. Dakle, sa tom emocijom koju smo prije nekada u životu zloupotrebljavali i upotrebljavali protiv samih sebe, protiv svojih bližnjih, sada je upotrebljavamo u skladu sa Božjom voljom. Dakle, imamo sliku Boga čovjeka, ja jesam, osjećamo ga prisutnim u nama i djelotvornim u nama i kroz nas, ovdje i sada. Naše emocije oživljavaju s našom pažnjom, pozornošću. Dakle, pozornost ili pažnja je kanal preko kojih naše misli i emocije oživljavaju tog Boga čovjeka u nama. Ili, adekvatnije rečeno, vaskrsavaju ga jer on je već prisutan. Ali zbog dualnog svijeta u kojeg živimo i one praznine koju sam pomenio u prvom dijelu, došlo je do zaborava. Do zaborava našeg istinskog duhovnog porijekla. I same misije zašto smo ovdje i sada. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, emocije su ta sila koja upumpava snagu da vaskrsne Boga čovjek u nama. A osjećaj mora biti konstantan. On nije eksplozivna sila ili moć, nego je konstantna. I kod osjećaja je veoma ujedinjen sa vjerom, živom vjerom. Dakle, mi tihujemo. Kad stvorimo sliku, mi onda tihujemo i neprestano osjećamo prisustvo. Podsjećamo sebe mislima i osjećajem da Hrist, Bogo čovjek, ja jesam, živi i djeluje u nama. Sa pozornošću na tu činjenicu i osjećajem mi držimo tu sliku vaskrslog Hrista u nama živo.